jedan kao direktor sam stvarno počašen da smo danas ovdje i da smo otvorili muzej vode. Vodovod je društvo koje zapravo djeluje u održavanju vodoopskrbe i ulaganju svih novih investicija, ali ovo je jedan poseban primjer vodovoda u kojem vodovod kao društvo također je odgovoran za njegovanje kulturne baštine, pa evo između ostalog i ovaj objekat gdje smo sa gradonačelnikom kao predsjednikom skupštine bez iti malo zadrške pristupili svemu ovome, nismo komercijalizirali, nego smo jednostavno za građane Splita i povijest našeg grada omogućili da ovo sve skupo postane jedan muzej. Međutim, ja bih također naglasio da smo u prethodnom razdoblju, što se tiče ostalih objekata, dakle, podrumi Dioklecijanove palače koji su preuzeti od strane države, također smo uspostavili odličnu suradnju sa muzejom grada Splita. Bili su prodori vode kako u vodoopskrbi, tako i u kanalizaciji, fekalije su prodirale. Tako da unazad skoro godinu dana rezultati su definitivno vidljivi i taj prodor je dobrim dijelom, najvećim dijelom zaustavljen. Ono što bih također naglasio da smo kao vodovod i kanalizacija pristupili i u tijeku je, ajmo reći, provedba javne nabave za sanaciju akvadukta na putu Mostina, što je također jedan od prijednih objekata i ukupna vrijednost je 5 milijuna kuna. I ono što također nam je cilj, i tu smo uspostavili suradnju sa Rastom, što također smatramo da je nizom godina bilo zapušteno i što također treba jednostavno... Vi recite kad danas je Međunarodni dan muzeja i grad Split dobija novi muzej. Muzej vode. To je važan događaj, ne samo u valorizaciji najveće vrijednosti koje u gradu imamo, dakle vode i akvadukta kojeg je biskup Andrić obnovio pred 150 godina, kao i svih sadržaja koje naši vodovod i kanalizacija imaju. Rekao sam na početku mandata, građani Splita će morati dobiti kvalitetni vodovod i kvalitetnu kanalizaciju. U međuvremenu smo potpisali i počeli sa izradbom velikog projekta aglomeracije vrijednog 1.800.000.000 kuna. Kopa se sad već na nekoliko mjesta, u sljedećih nekoliko mjeseci ćemo raskopati cijeli grad. Spojit ćemo istočne dijelove našeg grada sa vodovodom, a kada tome pridodamo i veliku investiciju koju sam zahvalan vodovodu, kanalizaciji i Hrvatskim vodama, a to je 140 milijuna kuna vridan pročistač vode na izvoru Jadra, koji će za par godina grad Split, osim što ima najukusniju i najfiniju vodu, imati i spriječeno zamućenje s kojim smo se zadnjih nekoliko godina suočavali, dolazimo do one konstatacije, to je da sam ispunio svoje planove i svoje obećanje. I sad je vrijeme na valorizaciju upravo te vrijednosti koje imamo. Kroz muzej vode, kroz obnovu monumentalne fontane i kroz približavanje te vrhunske baštine najmlađim sugrađanima našeg grada. Ovdje u povijesnoj zgradi vodovoda, koja je izgrađena 1879. paralelno kad i monumentalna fontana, i kao što vidite u prigodnoj čaši iz 1880. koja je i napravljena prilikom otvaranja monumentalne fontane, prikazana je i zgrada vodovoda, i zgrada i sama građevina monumentalne fontane kao jednakopravni i vrijedni poduhvat. Poduhvat, vrijedan djelovanja, poduhvat koji se može usporediti samo s ovim što sam malo prije kazao. Izgradnjom kompletno novog vodovodnog kanalizacijskog sustava u Splitskoj i Solinskoj aglomeraciji kao i pročistaču vode. Logična kruna toga je i ovaj muzej. Zahvaljujem muzeju grada Splita, ravnateljici svih diskusiva, zahvaljujem vodovodu kanalizaciji koja je svoj prostor, mojom odlukom kao skupštine, ovaj prostor prepustila upravo u ovom edukativnom muzeološkom smislu. To je dokaz odgovornog gospodarenja naše komunalne tvrtke
koja ovo nije komercijalizirala, nego je dala upravo na pravom mjestu, na autentičnom mjestu mogućnost otvorenja jednog važnog muzeja. Zahvaljujem obiteljima koje su dali brižno čuvane fragmente divljački uništene fontane od strane komunista 30. svibnja 1947. koje su u ovom prekrasnom dijelu vidjeli ideološki neprihvatljivi spomenik. Zahvaljujem dakle obiteljima gospođe Vjekoslavi Jurković, obitelji Marasović. Da, pitate se, da, to je obitelj moje žene. To su dva najveća fragmenta ovdje, kao i nasljednicima gospodina Paraća koji su pod strahom terora komunizma u tome doba ipak te komade sačuvali i dali ovome muzeju na prikazivanje kako bi ljudi zapravo shvatili kolika je baština sačuvana i koliku baštinu još moramo sačuvati. Zahvaljujem svima na pozornosti i evo koristim prigodu do vas, uvažene predstavnice medija, da pozovete građane da dođu i vide ovaj iznimno vrijedni i kvalitetni novi muzej u gradu Splitu. Dopustite još jednu rečenicu. U mojem mandatu sam se posvetio velikom ulaganju u kulturnu infrastrukturu. Hrvatski dom kompletno obnovljen sa vrhunskom koncertnom dvoranom. Dodatna dvorana koncertno na trgu Hrvatske bratske zajednice, dvorana Ive Tijatović. Obnovljena zgrada stare gradske vijećnice u kojoj je jubilarna velika izložba, nacionalna izložba povodom 500 godina prvotiska Jezivite. Ovo je muzej vode, kao i cijeli niz velikih ulaganja u obnovu, kako bedema, renesansnog bedema ili baroknih, cijeli niz pojedinačnih spomenika, kao i vraćanje, ako hoćete, i muzej, dakle i podruma Revolucionarne palače pod okrilje grada, odnosno države. Kad tome pridodamo i manje poslove poput obnove foajea, možemo kazati da se u kulturu i baštinu grada Splita nije ulagalo još od vremena pokojnog Zvone Puljića. Na tome sam iznimno ponosan i svima koji u tome sudjeluju zahvaljujem na predanom radu. Hvala vam. Kako je ravnateljica? Rekla bi Mirta, ali ste se molila predstaviti. Lako je meni za Mirta, to sam čula u zadnje vrijeme i moram vam kazati, kolege, upozoriti ove mlađe da se ne ide na teren, pa će se nešto pitati. Evo da, izvolite. Jel može? Izvolite. Eto ga, dakle, ravnateljice, bivša novinarka, ja znam da vam ovoliko izjava ne može nikako stati u vaša izvješća, ni novinska, ni televizijska, ni tako dalje, ni portali. Ja ću samo kazati ono što je silno važno za Muzej grada Splita, to je da Muzej grada Splita kroz ovaj projekt, kroz umrežavanje sa gospodarstvom, a to je u ovom prvom redu vodovod i kanalizacija, kroz jednu dobru suradnju s gradonačelnikom, moram naglasiti pa sa gradonačelnikom, koji ima uvijek dobru viziju i veliku volju. Upravlja sa tolikim resursima grada koji nam stavlja jednu situaciju velike obaveze, ali s druge strane velikoga ponosa. U mandatu gradonačelnika Krstulovića Opare, evo smo zaokružili s ovim muzeom vode. On je simboličan, voda uvijek početak, voda uvijek i na kraju života, voda se u slučaju muzeja grada Splita i slavi i zaustavlja, odnosno smjerava, ovo što je i gospodin Šuta naglasio, radili smo mnogo u podrumima na zaustavljanju prodora voda, to je jedna posebna priča o kojoj vjerujem da ćemo naći ovaj mjesta i prostora, ali ono stvarno iznad svega što vas molim, to je da ovaj kolektiv koji je često puta bio nepravedno omalovažava kao muzej grada Splita zbog različitih razloga, da se on ovako konsolidiran jedino mogao odazvati kvalitetno svim ovim zadacima i provesnima. Ja iznad svega pohvalila muzej grada Splita koji je znao provesti ono što je bila načina koalicija i koji je znao gospodina Šutu pridobiti na svoju stranu, dakle sve najbolje na strani muzeja grada Splita. Ne mora da snimiti ovu čašku koju sam bilo. Možete li samo da u jednu da se vidimo? Marija! Samo čas, samo čas. Ali? A, da je.
može. Još malo. Uvijek. Može, evo pogleda, ovdje molim vas. Još malo. Još jedan dobro. Aj, evo, aj, aj. Maja se boji. Sad sve pa. Ništa nije ovako. To uzme. Učiste mu je krila. Ужасно. Мне больше лень.